Poštovani gledatelji, dobra večer. Kada je prije 15 godina iz dalekog Benina u srcu Afrike došao u Zagreb, ni slutio nije da će mu Hrvatska postati drugi dom. U međuvremenu je doktorirao, a Boži ga je poziv doveo na mjesto kapelana Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Čast mi je zadovoljstvo u emisiji u svom filmu pozdraviti velečasnog Odilona Singba. Hvala Isus i Marija, dobra večer i dobrodošli. Uvijek je dobra večer svim gledateljima i gledateljicama Hrvatskoga radija i televizije. Evo, velečasni Odilon, vaša priča je zaista neobična i inspirativna. Kako jedan mladić iz malenog siromašnog sela u srcu Afrike postao omiljeni studentski kapelan u srcu Zagreba? Pa ja bih rekao da je to zapravo znak ili plod Božje dobrote, vidljivi plod Božje dobrote u životu, u mom životu, osobnom životu, ali u životu svakog čovjeka koji se otvara, evo, baš Bogu i koji se njemu predaje potpuno. Vi ste istaknuli na početku, došao sam iz jednog siromašne zemlje, Benin, koji je sigurno mnogima nepoznata zemlja, ali čisto geografski da ljudi znaju da je ono negdje zapadna Afrika, pored Nigerije, odmah Nigerija koja je bogata zemlja, zaista obiluje naftom i raznim drugim bogatstvima. I Benin je tu koji je gotovo, zaista u tom smislu prirodnih resursa, nema apsolutno ništa. Zapravo, evo, mi obilujemo siromaštvom, ali zato imamo mira. Dakle, doći iz tog konteksta ovdje, zahvaljujući misijskom poslanju crkve i dobiti priliku vidjeti drugačiju sredinu, da možemo živjeti drugačije, da imamo mogućnosti napredovati kao čovjek i kao vjernik. I ja mislim da je to nešto što sam samo na vrlo jednostavan način iskoristio i to me dovelo do ove faze u kojoj sam. U svojoj obitelji, to sam čitala, praktički ste jedini koji ste išli u školu, imate puno braća i sestara, praktički niste ni imali ni prilike, pa ni novca za školovanje. I vrlo ste se onako teško izborili za svoje školovanje u Beninu još. Pa je, dakle, imam 5 sestara, jednog brata, evo do prošlog ljeta imam 21 nečak i nečakinja. I tu zapravo moje 3 starije sestre, evo ja sam 4. dijete po redu, prvo muško dijete. Zato ako se dobro ogleda, imam ove ožiljke na licu, to znači kao prvo muško dijete moram nositi dalje obiteljsku lozu kroz potomstvo i tako dalje. Ja sam postao svećenik pa sam sve nekako poremetio te ljudske planove. A dakle, ja sam prvi krenuo u školu. Moje 3 starije sestre nisu išli u školu. Ali krenuo sam u školu na način da ovi moji vršnjaci s kojima sam se igrao doma su krenuli i njihovi roditelji su ima mogli platiti školarinu, što ovi moji nisu mogli. I znati žela me nekako vodila da idem vidjeti što oni tamo rade, što je to škola. I tako sam odlazio. Međutim, bilo je trenutaka kada su me učitelji morali izbacivati iz razreda zato što nisam platio ovoga školarinu. Ujedno su vidjeli, pa to je jedan pametan dječak kojemu bi bilo dobro da pomažemo. Naravno da u to vrijeme sam uvijek izmišljao neke razloge zbog kojih ne mogu sada platiti školarinu i onda su me uvijek pustili u viši razred jer su vidjeli da sam pisao najbolje testove, premda nisam uvijek bio redovito na nastavi. I mislim da to je ta početna, rekao bih, njihova dobrota, dakle prepoznavanje kvaliteta, talenata koje imam, je ono što mene zapravo spasilo, da sam mogao završiti srednju osnovnu školu, a da nisam platio ni jednu godinu. Ja obično kažem još uvijek dugujem državi po tom pitanju. I onda kasnije krenuti u srednju školu, to jest u gimnaziju, u grad, napustiti obiteljski dom. To je bilo zaista izazovno. Ako smijem kratko taj dio istaknuti, to je vrijeme kada nisam imao kako platiti školarinu, to se podrazumijeva, a još manje stanarinu. Onda treba živjeti od nečega u tom gradu, nepoznati svijet. Onda sam krenuo pješice i kucajući od vrata do vrata, ima li koga koji bi me primio u svome domu da radim sve što treba, kućne poslove, ali da imam neki kutak gdje bi mogao ići u školu. I na kraju negdje pred večer sam naišao na čovjeka koji me primio i pokazao mi neko, imao je neko kuće na katovima i prizemlju gdje mogu biti.
I zanimljivo da prvi dan kad sam se vraćao u školu, on meni kaže, evo gledaj ovu površinu tu zemljišta, to ćeš ti obrađivati srijedom popodne kad nemaš nastavu ili subotom. I to sam obrađivao i mislim da još uvijek nosim žuljeve od toga danas. Mislim, ja sam dječak sa sela, ja sam uvijek išao u školu na polje raditi sa svojima, ali u tom intenzivnom smislu raditi za nekoga drugoga i ne uživati plodove jer nisam smio ništa od krumpira, od paradajza ili paprike, sve što sam tamo sadio. To je za njega. Dakle, to je cijena koju sam trebao platiti za taj stan. I to je bilo zaista za mene jedno teško razdoblje, ali kojega nisam bio svjestan jer sam mislio tako treba živjeti. To je takav život i drugačije ne bi trebao biti za mene. Ali bili ste jako motivirani da se obrazujete. Čitala sam da ste praktički jedini u svom selu znali čitati i pisati i da ste na neki način u evangelizaciji pomagali kada su došli misionari u Beninu, su prisutni misionari već stotinama godinama. Međutim, kada su došli hrvatski katolički misionari, da ste zapravo, zahvaljujući tome što ste znali čitati, lakše i pomagali svojim suseljanima da uopće razumiju Božju riječ. Pa da, dakle, tamo je rekao bi, kateheza bila još u onom starom obliku pitanje odgovora, a onda za to treba netko ko zna čitati. Dakle, premda ja nisam još tada primio pričest ni krizmu, onda sam bio na raspolaganju svećenicima jer sam znao tada čitati. I iz mog sela su evo, oni koji su krenuli sa mnom u školu, s obzirom da kod nas nakon osnovne škole imamo malu maturu, no, dakle, svi su gotovo pali na maloj maturi pa su odustali. Onda sam ostao sam, dakle, sam krenuo u srednju školu iz sela i onda, naravno, svećenicima je to bilo zgodno da imaju nekoga dječaka napokon koji zna čitati, koji može pomoći. I tako sam se uključio evangelizirajući sebe i svoje dakle, sunarodnjaka, da se tako izrazim, jer evo, dok sam bio i vjeroučenik, u isto vrijeme sam bio vjeroučitelj. Dakle, kroz ta pitanja. To je ono što je bilo zanimljivo u mom životu. A s druge strane, misionari, spomenuli ste ih, evo, grad u kojem sam bio, glavni grad Portonovo, tamo je bio baš u jednoj župi veličasni Franjo Jačmenica. Hrvatski veličasni. Hrvatski, tako je. On je sada župnik u Ceriju, tu blizu Zagreba. I onda, on je bio tamo 22 godine. Upoznao sam ga. Odlazio sam kod njega u župu, bio sam njegov ministrant i to je to način na koji on djelovao. Pa s druge strane veličasni Toni Štefan koji je bio u jednom drugom selu, Ađara. Dakle, koliko su ti ljudi dakle, živjeli za narod, drugačiji među svima, bijeli, svi oko njih, crni. Dakle, ali koliko žar, koliko ljubavi, to je ono što mene oduševljavalo. Sam rekao, tu ima nešto što je posebno i moram biti poput tih ljudi. Aha. Dakle, evo, vaša majka je bila katolkinja, ali poznate i muslimansku vjersku tradiciju, to je interesantno. Dakle, tu su bili prisutni i misionari, ali u Beninu ima puno muslimana i zanimljivo je da je taj suživot vrlo skladan. Je, dakle, imao sam ja tu sreću, ja to smatram srećom i prilikom, zato što žao mi je zbog načina na koji se ovdje percipira ili čak nameće jedan međureligijski odnos koji nema veze sa onim što je bit svake vjerske zajednice pa i muslimanske zajednice. Jer moj otac je bio musliman. Dakle, po maminoj strani, dakle bakinoj strani s njegove strane, svi su bili tamo muslimani. Tako da sam ja u biti kao dječak proveo svoje praznike, ljetne praznike kod njih. Odlazeći u džamiju s njima, dakle, tako da to, premda moj otac se već obratio, ali idem tamo, nema crkve, onda ono što mi ostaje, to je da idem sa svojim bratićima u džamiju. Dakle, kako se dogodio ta promjena kod mojih roditelja? Dakle, majka je bila katolkinja, premda njezini roditelji nisu bili katolici, jer su bili animisti, dakle, oni su se bavili domaćom religijom. Moja baka se krstila tek negdje pri kraju života. Moj djed se nije krstio s mamine strane, ali ona je upoznala misionare i obratila se. Tamo se smatra da ono što žena želi, to i Bog želi. Dakle, tako da ona... Dobro se smatra. Tako da, ono što je ona htjela, to je ona predložila mom ocu koji je prihvatio
tu mogućnost da bi se oni vjenčali, on se mora obratiti u njezinu katoličku vjeru. I to je taj trenutak preokreta u životu moga oca koji je napustio svoju islamsku vjeru i evo, oženio se sa mojom majkom i mi smo se zapravo rodili svi kao djeca iz jedne katoličke obitelji. Majka je zaista najviše zaslužna za to. I mislim da je mom ocu do danas drago što se taj preokret dogodio u njegovom životu. Evo, pogotovo ima sina svećenika. Ja mislim da je to samo blagoslov. Mm-hmm. Tako on doživljava stvari. Evo, već su se gledatelji uvjerili da govorite perfektan hrvatski jezik. Dakle, već 15 godina ste u Hrvatskoj, završili ste tu bogosloviju, doktorirali ste. Sad ćemo napraviti jedan mali uvod da vidimo vaš životni put i čućemo šta kažu ljudi koji s vama rade, koji s vama surađuju, pa ćemo nastaviti razgovor. Kod Odilona i kod njegovih sunarodnjaka je zapravo prisutna upravo ta želja da oni vide da znanje otvara jedan potpuno drugačiji svijet. Sreću i blagoslov da budem Odilonov mentor na diplomskom radu i zapravo sam ga pratio tijekom njegovog studija od dolaska u Zagreb. Moje sjećanje na Odilona kao studenta, a danas kao suradnika i prijatelja, zapravo seže na početke njegovog studija u Zagrebu na jednom pismenom ispitu iz jednog od mojih kolegija. On je odgovarao zajedno s drugim studentima. Kad sam ispravljao ispit, zapravo sam u prvi mah pomislio, prepisivao je. Možda će se neki začuditi da li uopće neko prepisuje na Katoličkom bosanskom fakultetu, ali studenti su uvijek studenti. Ali u jednom drugom trenutku rekao sam, ma nije prepisivao. Zašto? Zato jer je njegov hrvatski bio izvrstan, bez jedne pogreške. Rekao sam, naši studenti su, neka se oni ne ljute, slabije pismeni i rade više gramatičkih pogrešaka nego što je on radio. Jer je on savršeno, rekao bih, savladao hrvatski jezik i po tome sam znao da zapravo ne prepisuje. Jer da je prepisivao, bilo bi više gramatičkih pogrešaka. Odilon se uvijek odlikovao jednom željom za znanjem. Ono što je primio, zna i dati. Uvijek je radost susresti ga na hodniku, ovako slučajno. Pogotovo on jako brzo pamti imena i jako brzo vas zapamti. Kad vas zapamti, to je to. Nema šanse da ćete proći kraj njega, a da vas neće nešto pitati, što ima, što se radi. Sve ga zanima. Dakle, zanima ga od uspjeha na kolokviju, kako je prošao nekakav kolokvij, čime se bavimo izvan studija, do svih onih aktivnosti koje on redovito priprema za nas. Osim što je velika inspiracija, velečasni Odilon je valjda ono uzor u poniznosti, u skromnosti. Vi kad s njime razgovarate, vi nikad ne znate na čemu on radi. Tako je nama recimo bilo veliko iznenađenje kad je on doktorirao. Nitko od nas, studenata, nije imao pojma da je velečasni Odilon na doktoratu, samo smo odjednom doznali da je on doktorat napisao i obranio.
Tako da isto to kako je uspješan bio i tijekom studija, on često i nas potiče na tu uspješnost, odnosno da se zalažemo što više možemo. Razumijem da ti je teško jer nakon svih muka ostaješ bez posla ili uopće nisi zaposlen. Mučiš se, tražiš, kopaš, pitaš. Možda jedino što ti ostaje burza, ali ne gubi nadu. Evo, večasni odjelom vidjeli smo dakle jedan vrlo interesantan životni put. Vratimo se sad malo na početke vaše, dakle, eto, iz tog konteksta Afrike, dakle, jedne potpuno druge kulture, drugog života i načina, dolazite, dakle, u Zagreb na Bogoslovni fakultet, iako ste već završili dio toga u Beninu, bez da znate jednu riječ hrvatskog. Kako je to izgledalo? Evo, kada mi je biskup objavio da idem u Hrvatsku zajedno sa još jednim vaš kolegom. Vaš dole biskup u Africi. Tako je, još jednim kolegom Alessandrom. Jer smo došli tu dvojica, on se sada vratio u Benin i tamo služi. Kad mi je onda najavio, onda mi je rekao, evo, predavanja tamo će biti na engleskom jeziku, tako da se ne brinite, ali mi smo došli ovdje. Inače, u Beninu se govori francuski, je a govorite i engleski. Tako da, evo, službeni jezik francuski. Onda dođemo ovdje i ništa od engleskog jezika, pa još manje od francuskog jezika. Krenuli smo na fakultet i tamo je sve na hrvatskom. To je bilo zaista jedan težak početak. Dakle, to smo, istina, velečasni Toni Štefan, preko kojega sam došao, je bio stvarno na raspolaganju, sve je dao od sebe, neke početne stvari pa smo naučili, ali to je za praćenje predavanja, to nije dovoljno. Bili smo u školi za jezik i to je samo trajalo mjesec dana, jer sam bio sa ljudima iz Kine kojima je bilo teško izgovoriti neke riječi, pa onda mi je nekako izgledalo kao gubljenje vremena. Onda sam rekao, idem, ostaću doma i sam učiti i slušati predavanja koliko bude išlo. Tako da je to bilo zaista izazovno. Bilo je trenutaka kada sam htio odustati, krenuti, dakle, ići doma, jer znam da, evo, barem tamo znam jezik, ljudi me znaju i cijene me tamo, čemu sve ovo. Ali s druge strane, kada vidi čovjek da, u biti, s tobom je Bog na putu, ne treba se bojati. Ovo je samo jedno razdoblje, teško razdoblje, ali razdoblje u kojem se nalazi Bog. Nisi ti sam u tome. I onda to nekako ojača. I kolege u bogosloviji, koji su bili stvarno spremni uvijek pomagati, koji se ne rugaju, nego da pače, oni su tu na raspolaganju, pomažu oko raznih sadržaja. To je sve ohrabrilo. Naravno da je to je ono na jezičnoj razini. Postoje onaj kulturološki šok. Jer dođemo u jednu sredinu, sve je uređeno, sve ima svoje vrijeme, dok u Africi mi, evo, polako, nema tu žurbe. Dakle, imamo cijelu vječnost, čemu žurba, jel? A ovdje sve je na vrijeme i neke stvari su me uvijek na tom početku zaintrigirale. Naprimjer, jedan pojam koji mi je posebno smetao tada, to je kada u bogosloviji nakon ručka dečki kažu idemo na kavu. To je rečenica koju nikako nisam mogao prihvatiti ili shvatiti. Zašto? Zato što ja za njim kažem, dečki, mi smo sada tu jeli, pili, svatko jeo što je htio i pio što je htio. A čemu sada ta kava? Zašto idete sada vani na kavu? I onda s vremenom sam shvatio, biti ovdje u Hrvatskoj ići na kavu, to je uvijek prilika da malo tračamo i da malo dijelimo neke informacije. Tako da evo sada nastojim se odazvati svakoj kavi, ali su bili to početni šokovi i danas gledam na to sve kao izvor Božeg blagoslova. Ali isto tako, to je znak da zbilja čovjek, ako želi išta postići u životu, ne može sjesti, prekrižiti ruke i usmjeriti oči prema nebu. Ne, Bog koji nas je stvorio, on nam je povjerio određenu zadaću, podređat će nas ukoliko vidi da smo na dijelu. Ali ako prekrižimo ruke negdje čekajući neku njegovu providnost, bojim se da nikada nećemo to vidjeti. Pomozi si sam i Bog će ti pomoći, pa, sigurno, kako se kaže. Da. Koliko je recimo trebalo da evo ono profunkcionirate da počnete dobivati prve ocjene, na koncu ste diplomirali na teološkom fakultetu kao najbolji student i imali ste najbolji diplomski rad.
Da, dakle, mentor bez je... Bez toga, niste znali jezik. Ja mislim da je mentor zaslužen za to, a to je Željko Tanjić, kojega smo evo, mogli vidjeti, dakle, koji je sada rektor. Evo, Božja providnost je htjela da se opet susretnemo sada kao kolege i djelujemo na istom sveučilištu. Da, to je, znate, kada dođete u sredinu, imate povjerenje od svoga biskupa tamo i od biskupa, pokojnog biskupa Marka Culeja. I to je bilo za našu biskupiju u Portonovu prvi slučaj da su poslali bogoslove izvan biskupije. Imao sam na neki način u sebi i iznad sebe određeni pritisak, bi rekao. Niko meni nije ništa vršio pritisak, ali to je veliko, ogromno povjerenje. Iznevjeriti to povjerenje, to bi zapravo osramotiti svoju crkvu, osramotiti svoj narod. Prema tome, ja nisam gubio vremena u bogosloviji. Morao sam razumijeti što se govori s jedne strane i morao sam znati jezik i polagati ispite na tom jeziku. Tako da sam uvijek bio za knjigom. Dakle, koliko sam podcrtavao francuski gore, hrvatski dole. Dakle, to su bili trenuci u kojima se nisam gubio svoje vrijeme. Prema tome, nemoguće je bilo ne uspjeti. Dakle, mislim da je to vrlo važno. I naši sportaši to pokazuju. Niko od njih ne uspijeva bez vježbe, bez treninga. Dakle, tako učenje jezika, polaganje ispita, to ne ide bez učenja, bez zagrijavanja, kao što se kaže, stolca. Ne? Tako da to je ono što me nekako držalo i uz potporu kolega i odgojitelja tada. Evo, uspio sam na taj način. Najbolji student, najbolji diplomski rad, ja mislim da to danas nije uopće važno. Zaista nije to važno, nego je važno danas tko sam zapravo i kako vršim službu koju mi je Bog povjerio. Jesam li stvarno tu za vjernike ili mislim samo na sebe? Ja mislim da nastojim biti tu. Evo, nastojim biti tu. Odlazak iz vaše sredine za vas je značio susret sa drugim i drugačijim. Također, ljudi koji su vas ovdje prihvatili bez predrasuda su vas prihvatili kao drugačijeg. Koliko je to obogatilo njih, koliko vas? Jeste li se uopće susretali sa predrasudama kad ste počeli, recimo, raditi kao svećenik? Rekao bih sa pozitivnim predrasudama. Dakle, time što sam ja crnac, to više privlači, bi rekao. Više privlači, ne odbije. Dakle, tako da ja nisam u Hrvatskoj... Lijepo začuti, baš. Ja nisam u Hrvatskoj. Ja ne govorim to zato što sada dugo živim u Hrvatskoj, zato što imam hrvatsko državljanstvo, zato što se smatram Hrvatom u punom smislu riječi. Ne kažem to zbog toga, nego kažem to zbog iskustva koje sam ovdje imao. Dakle, možda bi bilo dobro možda čuti nekoga koji nije svećenik, ali je drugačije, pa je tu, pa možda ima neko drugačije iskustvo, ali možda zbog moje službe ljudi mene drugačije gledaju. To je sve moguće, ali moje osobno iskustvo je tako da ja nisam nikada doživio neku negativnu predrasudu, nego kažem pozitivnu. Pogotovo na početku svojega svećeničkog poziva ovdje i djelovanja. Mnogi su naravno stajali na red da za ispovjed, misleći da ja ne znam jezika. Kad dođu, onda se prime za glavu. Dakle, to su te... Za mene govori grijehe. Tako je, dakle. Kad dođu, onda vide, nije baš onako kako su mislili. Čak ima koji, kada ne vide, nemaju dojam da sam stranac. Dakle, nego misle da sam jedan od njih. Evo, u Kanadi sam bio za Uskrs, ispovjedio u župi, gdje jedan čovjek nakon ispovjedi kaže... jeste vi Dalmatinac? Dakle, sam rekao, Dalmatinac. Sigurno nisam, evo, pocrnio sam do duše, ali nisam tamo. Tako da to su stvari koje su meni zapravo dodatno ojačale da mogu djelovati ovdje kao svaki drugi svećenik u ovom narodu. I mislim da tu zaista moram biti iskren, nemam nikakve negativne predrasude. Evo, kažete, imate hrvatsko državljanstvo, osjećate se kao Hrvat. Možete li uopće usporediti Hrvatsku iz vaše perspektive sa onom Hrvatskom koju, recimo, mi doživljavamo, nikad nismo dovoljno zadovoljni, uvijek vidimo stomana u društvu. Koliko Hrvatska može bolje kao zajednica svojih građana? Vi dolazite iz jednog svijeta koji ne zna ni za pojam možda demokracije, ni za tržište, ni za sve te stvari koje nas su zadesile zadnjih 30 godina. Kako, recimo, koliko smo uopće objektivni kad evo
postoje razne kulture, razni načini života. Imamo li pravo biti toliko, kako nam se čini, zapravo nekako nezadovoljni? Da, imate pravo. Dakle, ja s jedne strane se divim hrvatskom narodu i negdje sam rekao da Hrvati nisu svjesni koliko su veliki narod. Ja to ne kažem, ponavljam, ne zbog toga što sam tu, nego zato što sam boraveći ovdje naučio sam drugačiju povijest Hrvatske. Uh-huh. Kad sam bio u gimnaziji, imali smo apsolutno potpuno drugu i krivu povijest crkve, povijest Hrvatske. Dakle, neke druge države su se istaknule iz bivše Jugoslavije i zapravo gotovo kao da ne postoji Hrvatska. I dođem tu i vidim nešto apsolutno drugačije. Uh-huh. Tako da ovdje tu vidi da ovisi o tome ko piše povijest. To je vrlo važno da Hrvati znaju da je to važno. Važno je ko piše povijest i na koji način piše povijest. To je prva stvar. Dakle, ali divim se narodu zato što kada gledamo Domovinski rat i toliko, koliko promjena nakon toga u smislu razvoja, to je zadivljujuće. Ima mnoge zemlje koje su doživjeli razne ratove, ali nikada nisu iz toga izišli. Dakle, istina postoje još uvijek u Hrvatskoj i te neke ideološke podjele. I ponekad čovjek stječe dojam o kakvoj Hrvatskoj ljudi govore i za kakvu Hrvatsku se bore. Dakle, tu su stvari ponekad nejasne. Ali pitanje nezadovoljstva upravo proizlazi iz te činjenice. Ja mislim da nije to prvotno, to je barem moj dojam, nije na prvom mjestu pitanje materijalne naravi, nego je to pitanje tih podjela koji su apsolutno nepotrebne. Jer svatko voli Hrvatsku na svoj način, to je dobro. Ali ima koji misle da vole više Hrvatsku nego sama Hrvatska. I tu nije dobro. Tu uvijek stvaramo razdor, a mi smo tu da stvaramo zajedništvo. Pogotovo na temelju iskustva rata, mislim da to ako ne bude prilika za zajedništvo, za zajednički rast, to onda smo promašili. A što se tiče drugih nezadovoljstava u smislu materijalne naravi, tu mnogi griješe i tu mi je žao što Hrvati ne razumiju, odnosno mnogi ne razumiju da stvarno ova zemlja je blagoslovena zemlja. Da svatko od nas se može uvijek boriti, imati neku svoju priliku i rasti. I možda je pogreška koju se obično čini je zapravo kada govorimo o standardima. Dakle, mi postavljamo te neke standarde unutar istoga društva. I to je pitanje tržišta. Ne? A na kraju stječem dojam da zapravo ne postoji nikakav standard. Zašto? Zato što kada netko postigne određeni takozvani standard, želi još više. I onda u njemu raste nezadovoljstvo. I svaki kao da provodi cijeli život tražeći neki standard koji je nedostižan. Ili će se usporediti s Njemačkom, pa će se usporediti s Amerikom ili ne znam čime. A zaboravi zapravo da svaki dan već ima nešto zbog čega može biti zadovoljan. I kod mene oni pjevaju jednu pjesmu Hvala ti Bože što sam živ. Uh-huh. Zapravo već sam život koji nam je Bog darovao svaki dan, to je zapravo dovoljan razlog da zahvaljujem. Kako ću ja, što ću raditi s tim životom, to je još uvijek u mojim rukama. Zato ne bi bilo dobro da živimo naš život samo u onom smislu kronološkog vremena, dakle jedno kalendara, vrijeme nam izmiče kontroli, stano nameće neke dinamike, stano trčimo negdje, nego zapravo da vidimo na koji način ispunjavamo to vrijeme i s čime to ispunjavamo. I mislim da to je ono što čini čovjeka sretnim, a ne standardi, a ne što ima ili što nema. Dakle, smisao ili ispunjenje našeg života ne nalazi se u bogatstvu ni u siromaštvu, nego u tome koliko nalazimo radost u svakodnevici i kako stvaramo tu radost. Ja mislim da to je ono što pokušavam ja živjeti, uzimajući u obzir da sam živio u kontekstu neimaštine i živim sada u jednom kontekstu u kojem ništa mi ne nedostaje. I kada uzmem jedno i drugo, vidim zapravo ni u jednom ni u drugome se ne nalazi ni sreća ni nesreća, nego sreća se nalazi u tome koliko uspijevamo osmisliti taj život i shvatiti stvarno svaki dan je prilika za zadovoljstvo. Koliko su, recimo, evo, sad pričate o tome kako su tako Hrvati nekad pod pritiskom očekivanja nekih nedostižnih standarda. Generalno, danas moderni čovjek je dosta zapravo okrenut materijalnom, iako sve više kako život odmiče, razumijemo da to nije recept za sreću, da je potrebna neka duhovna skladnost. Koliko smo duhovni, a koliko smo materijalni? Evo, susrećete se sa svojim vjernicima.
kolika je njihova glad za duhovnošću, a kolika za materijalnim sticanjem? Ja mislim da je u Hrvatskoj još moje iskustvo tako da mogu reći da je još velika glad za duhovnošću. Jer evo, imao sam priliku susretati i družiti se sa bogatim ljudima koji stvarno imaju sve, sve što im je potrebno i više nego što je potrebno za život. Ali kada vidite koliko su privrženi Bogu, koliko traže Boga, jer su shvatili, dobro, imam ovo materijalno. Dakle, rekao bih čak čeznu za jednostavnošću, za iskonom, dakle za onim što je izvorno čovjeku. I mislim da u svakom narodu, ne samo u hrvatskom narodu, svi imamo tu čežnju. Jer u jednom trenutku shvaćamo, pa ova sva materijalna dobra, to imam, sve ovo imam, ali nisam ispunjen. Kao da mi nešto nedostaje. I tu zapravo, rekao bih, nastupa Bog. I pravo bogatstvo, evo, to je ta opet ljepota hrvatskog jezika, bogatstvo koje u korijenu ima Boga. Dakle, da pravo bogatstvo uključuje nužno Boga. Ako izbacujemo, onda smo osuđeni na lutanja, na nezadovoljstva, na traganje za nekakvim standardima koje nikada nećemo postići. I onda ispadne da živimo cijeli život tražeći nešto, a zapravo u biti možemo nalaziti to ispunjenje u Bogu. Naravno da tu kada kažemo Boga, ne mislim samo na crkvu, dakle Boga u smislu crkve. Svatko od nas i svaki čovjek i u ime slobode koju je dobio od Boga kod rođenja može tražiti Boga na drugačiji način. Mora pronaći neki svoj put. I to je vrlo važno. A ja kao svećenik, ja ću reći da najbolji put je put Isusa Krista. Dakle, to je jasno. Ali da ne možemo nalaziti ispunjenje u prolaznim stvarima, u ostalom danas imamo, sutra nemamo, a onda što ćemo? Danas radite sa mladima. Kapelan ste Katoličkog sveučilišta u Zagrebu. Mladi vam dolaze sa svojim problemima. Što je specifično u tom radu? Kako vam je raditi s mladim ljudima, studentima? Ja uvijek kažem kolegama da sam se preporodio od trenutka kada me nadbiskup, naš kardinal Josip Bozan, je poslao u tu službu. Ja sam se pitao što ću tamo. Oni imaju predavanja, meni će biti dosadno, ko će meni doći itd. Ali zaista nema mira tamo, nema mira, stalno kucaju na vrata. Što je specifično kod njih? Specifično je upravo ono o čemu smo malo prije govorili. Dakle, ta potraga za smislom. Jer su oni bombardirani raznim negativnim sadržajima u društvu, raznim kritikama, podjelama. Da vidim kod mnogih ne žele to. Nije ono što oni žele. Ne žele taj put. Tako oni koji napuštaju ponekad Hrvatsku, ne napuštaju zbog materijalnih potreba, nego najprije to što u svojoj zemlji ne osjećaju se ugodno. I tu vidim kod njih pitanje smisla života. Dakle, mnogi dolaze sa tim pitanjem koji je naravno povezan s nekim obiteljskim problemima, obiteljskim situacijama, pitanje nasilja u obitelji, pitanje raznih napetosti unutar obitelji. Drugo, pitanje smisla koje je opet povezano sa srcem. Dakle, kome dati svoje srce? Dakle, kao momak ili kao djevojka, kome dati svoje srce? Određenu sigurnost, traže određene znakove preko koji će oni znati, ok, pa ako i nije on moje vjere ili ona moje vjere, da ne bude prepreka da uspostavimo jedan obiteljski život i tako dalje. Druga stvar gdje se nalazi, dakle, malo više razumjeti svoju vjeru, produbiti svoju vjeru, da ne ostaje na onoj razini nekako vjeronauka koji su imali ili kateheze koji su imali jer su dok su morali ići na sakramente, nego sada nešto žele osobnog Boga. Dakle, žele imati iskustvo osobnog Boga i tu zaista se vidi koliko ima puno ljudi, puno mladih ljudi koji čeznu za istinskim Bogom. I na kraju krajeva sam vidio na Katoličkom sveučilištu mnogih mladih koji su raspoloženi pomagati drugima. Zaista to je nešto što je nevjerojatno. Dakle, tamo vodim volontersku skupinu u kojoj imam preko 90 studenata koji su uvijek spremni pomagati na ovaj ili na onaj način. I možda je dovoljno spomenuti da unazad 10 godina od kad sam postao svećenik, da je preko mene u Beninu, u mojoj zemlji, bilo preko 80 ljudi iz Hrvatske.
Ne zbog turizma, nego da bi volontirali negdje, da bi nešto radili, da bi bili s drugima tamo. I to na Katoličkom sveučilištu, to iz godine u godinu raste, ne samo među studentima, nego i među našim profesorima. I to je prekrasno. Sad kad ste spomenuli Benin i odlazak Hrvata na volontiranje, na pomaganje u humanitarne misije, kada ste imali svoju mladu misu u Beninu, kada ste završili Bogosloviju, onda je 32 ljudi hodočasnika iz Hrvatske došlo na drugi kraj svijeta vas podržati. Je. Ko su bili ti ljudi? To je bilo predivno iskustvo. Predivno iskustvo zato što je bila jedna šarolika grupa. Grupa prijatelja, evo, najmlađa je bila sada šesti razred, tada. Sa svojim sestrama je bila. A najstariji, evo, među najstarijima to moji profesori, među ima profesor Željko Tajnić, pa još neki prijatelji, studenti, kolege, svećenici, bogoslovi, laici. Dakle, bilo je baš jedna šarolika grupa i prekrasno iskustvo za našu biskupiju da 32 Hrvata hodočasnika na jednoj mladoj misiji u Africi. To je bilo prekrasno. Zato kada su čuli da se vraćam u Hrvatsku, da im se vraćam, da vidite kako su oni uzviknuli taj u tom trenutku, cijela država je njihova i fokus je bio na njima. I to je nešto prekrasno. Tako da tu vidimo već tu ljepotu i ono kada govorimo o predrasudi. Dakle, vidite da su ti ljudi imali predrasude. Niti bi išli uopće u Benin, niti se družili sa mnom. I do danas niko ne bi, svatko bi me stavio tamo gdje pripadam. Ali evo, svake godine uvijek interes, uvijek ljudi koji žele ići. I to mi je drago da je hrvatski narod tako otvoreni, rekao bih, ne bih rekao srdačan narod, nego bih rekao srčani narod. Dakle, to je narod srca koji unatoč svemu, svim poteškoćama, misli na drugoga. I ja sam to naučio od Hrvata, zaista. Evo, vrlo lijepo. Evo sad ćemo pogledati jednu rubriku u našu Dvogled, gdje smo izabrali dvoje vaših dragih prijatelja koji će evo reći nešto iz nekog drugog rakursa, pomalo osobnije, mimo ove svećaničke uloge, ali i o tome. Evo, pa ćemo onda nastaviti razgovor. Odilona sam upoznala 2014. nakon svete mise u Varaždinskoj katedrali. Zaustavila sam se na izgledu i osmijehu, a kasnije se zapravo proširio na sve one kvalitete koje on jest. Osoba koja zrači. Veličasnog Odilona upoznao sam kada je on tek došao u Hrvatsku. Bio je nesiguran, sramežljiv, nije se usudio progovoriti. Danas kad progovorim, stanete i slušate što taj čovjek ima za reći. Kroz ove godine on je zapravo ne samo savladao hrvatskim standardnim književnim jezikom, nego i hrvatskim narječjima. Ja bih rekao kao da se rodio u Hrvatskoj. Odilo me najviše iznenadio kada je nakon godinu dana boravka u Hrvatskoj me pitao da li razgovaramo o Remetincu ili Remetincu, razlikujući Remetinec kod Varaždina i Remetinec kod Zagreba. Kad je zapravo mi dao do znanja da će pokrenuti dom za nezbrinute djevojčice u Beninu. Poseban je po svojim darovima koje nesebično dijeli i okrenutosti dobru čovjeka. Kad čujem ime Odilon, na pamet mi padne čovjek za drugoga. Singbo i crvena Afrika. Crvena zbog ljepote zemlje, širine osmijeha, zalaza sunca, a i srama jer sam Evropljanin. Divim se njegovoj upornosti i neodustajanju. Okrenutosti dobru i gradnji odnosa sa ljudima. Teško je reći da Odilon zna živcirati, ali ponekad možda... Zbog lepršavosti života. Kada se ne javlja na telefon, ali to nam se svima događa. Bog je za Odilona sve. Bog je za njega spasitelj, suputnik, put, istina i život. Njegovo najveće dosadašnje postignuće sigurno je to što je završio osnovnu i srednju školu potpuno sam. Još nije do sada ostvario svoje najveće postignuće, ali je ostao radikalno Božji. Najdraža rečenica iz Biblije, vjerujem da mu je iz knjige proroka Jeremije, ljubavlju vječnom ljubim te, zato sam ti sačuvao milost.
vjerujem da ga dobro opisuješ što god učiniš jednom od svoje najmanje braće, meni si učinio. Iz Afrike je sa sobom donio osmijeh, nadu. Veliko srce i nevjerojatan ritam za ples. Kikiriki, Oraščića i ananas. Od Hrvata je dobio sve ono dobro što Hrvati imaju, tako da ga u mnoštvu nećete niti primijetiti. Od Hrvata je dobio priliku da živi svoj poziv u punini. Nigdje ne ide bez mobitela, iako se uvijek ne javlja. Nigdje ne ide bez osmijeha i otvorenog srca za svakoga. Najviše ga može pogoditi patnja drugoga čovjeka. Licemjerje i laž. Da može promijeniti samo jednu stvar u ovome svijetu, učinio bi da se ljudi više slušaju, međusobno razumiju i da si budu dobri. Da, ljudi upoznaju Krista. Za 10 godina vidim ga, nadam se, ne daleko, jer je veliki blagoslov živjeti uz njega. Odilon je u svom filmu i taj film zove se... Dobar sam boj bio, trku završio, vjeru sačuvao. Siguran suputnik. Glumio bi ga Morgan Freeman u mlađim danima. Odilon bi bio glavni glumac. Savjet za sretan i iskren život po Odilonu bio bi... Upoznaj Boga i ostvarit ćeš nemoguće. Budite hrabri i jaka srca i slušajte glas Gospodnje. Vratimo se još malo evo, ovim ljudima koji su vaši prijatelji pa su dolazili u Benin. Hrvati su zapravo... Jako puno iz Hrvatske ljudi je dalo i humanitarni prilog za jednu veliku akciju koju ste vi organizirali u Beninu, gdje zapravo pogotovo djevojčice nemaju mogućnosti školovanja. O čemu se konkretno radi? Pa, prije svega bih rekao čak da sada kratko, u kratkim crtama nabrajam neke stvari, da se vidi koliko je hrvatski narod velikoga srca. Prije ređenja sam tada razgovarao sa biskupom Mrzljakom, sada biskupom u miru, da u mom selu imamo jednu kolibu kao crkvu. Dakle, ja ću služiti mladu misu. U toj kolibi nezgodno je da li mi daje dozvolu da mogu skupljati sredstva, novčana sredstva, da sagradimo crkvu u mom selu, da mogu imati mladu misu. Tako da u roku tih par mjeseci, 6 mjeseci, kada sam bio džakon u župi Sveti Fabijana i Sebastijana, smo uspjeli dakle, preko prijatelja skupiti dovoljno novaca, pa smo sagradili crkvu u mom selu. Za moju mladu misu. Da. Dakle, to je narod koji je vjerni narod, ali siromašan narod. Sebi nikada ne bi uspio tako nešto sagraditi. I prva misa tada je bila u toj crkvi. To je bila moja mlada misa 16. kolovoza 2009. I zaista velika radost. Tako da je ta prisutnost tih 32 iz Hrvatske je zapravo jedna, rekao bih, prijateljska prisutnost. Utješna prisutnost, to je jedna prisutnost puna poruke tim ljudima koji su osjetili nismo zaboravljeni. Pripadamo istoj crkvi, ali netko misli na nas, premda nas ne zna. To je prva stvar. U međuvremenu, dakle, to se toliko poklopilo da jedna osnovna škola tu u Zagrebu je skupila novac da možemo napraviti bunar u osnovnoj školi koju sam nekada pohađao. I tada smo otvorili taj bunar i do danas djeca u toj školi imaju pitku vodu. Okay. Što je zapravo nevjerojatno jer su morali hodati kilometrima do rijeke po vodu, po pitku vodu. I tu je opet nešto što zapravo možemo reći djeca koja misle na drugu djecu. I to je vrlo dirljivo vidjeti trenutak blagoslova toga bunara kada su ovi koji su bili sa mnom iz Hrvatske u suzama su slušali govor djece jer su bili začuđeni. Kako netko može zahvaliti za običnu vodu? Za običan bunar, da. Da, dakle, a mi ovdje ujutro probudimo se, otvorimo pipu, ne dao Bog da nema vode. To onda svi su krivi, dakle, ali tamo su zahvalni. A ono zadnja stvar koja je napravljena, i možda je vrhunac, bih rekao, barem za sada, to je taj dom za djevojčice bez roditelja. Dakle, isključivo za djevojčice bez roditelja. Zašto? Zato što tamo je jedan mali mentalitet čudan, da bolje isplati se ulagati u dječake, jer će oni ostati doma. Tamo djevojčice, kada dođe trenutak udaje, oni moraju napustiti obiteljski dom. Ulagati u njih to bi bilo kao uzaludno ulaganje. I zato se daje prednost dječacima kada je u pitanju školovanje. I tu sam rekao, moramo popraviti to stanje, tu sliku, dati prednost djevojčicama. I činjenica je da kada su oni bez roditelja, iz ovih ili onih razloga,
Oni postaju ili kućne pomoćnice zapadnim bogatašima po gradovima ili nešto prodaju po tržnici da se prehrane. Ili se rano, prerano udaju i onda tu nikakve budućnosti. I tako sam rekao, evo, idem iz ove hrvatske perspektive se boriti za njih. I tako sam s prijateljima evo, pokrenuo tu mogućnost gradnje doma za djevojčice koji je jako lijepo sagrađen. I tamo imam trenutno 32 djevojčice o kojima se brinem. Imam tri časne sestre na raspolaganju koje mi je biskup dao tamo. I brinemo se o njima, dakle, kada djeca dođu u taj dom. To su bez roditelja djevojčice. Tako je, bez roditelja i zaista su toliko ispunjena, zahvalna, sretna, vesela. Vidi se da stvarno su dobili životnu priliku i Bogu hvala, evo, raste, to već traje već 5 godina. I tamo odlaze naši studenti volontirati i brinuti se za tu djecu preko ljeta kada nemaju školu. I to je nešto prekrasno iskustvo. I svake godine uvijek evo, netko se uključuje, ljudi pomažu, da ta djeca imaju ono što je potrebno. Evo, slavio sam Božić s njima, to je nešto meni neponovljivo iskustvo. To je predivno. Ali to ne radim ja. Ne radim ja, nego rade ljudi ovdje koji su u meni prepoznali, rekao bih, određeni most. Da možemo povezati te dvije zemlje, makar na taj način. Napisali ste i na hrvatskom jeziku knjigu kršćanskih meditacija Oluja će proći. O čemu se radi? Dakle, u biti ja nisam pisao tu knjigu. Dakle, to je malo čudna, neobična priča. Naime, vjernici su znali snimiti moje propovjedi, a da ja nisam znao. I neki su pritipkali i poslali mi. Ima i oni koji su stvarno puno toga skupili od tih tekstova pa su mi poslali pa su rekli bilo bi dobro da to ovo bude u obliku knjige. Pa sam onda nekako prilagodio korizmenom vremenu da svaki dan u korizmi ljudi imaju mogućnost razmatrati Božju riječ, ali nekako kroz i neka živa iskustva vjere. I tako je nastala ta knjiga. I zašto naslov Oluja će proći? Zato što smatram da je korizmeno vrijeme kada se vraćamo na neki način u razne oluje svoga života, kada se saberemo, da vidimo što nije u redu u našem životu, da se malo saberemo, da se smirimo i da shvaćamo da je s nama Bog u čamcu ili u barci, kako god želimo, da će, bez obzira na oluje, životne oluje kroz koje prolazimo, On će biti s nama. I to je, na primjer, to je rečenica blaženog Alojzija Stepinca, Oluja će proći, a Bog ostaje zauvijek. I to je nekako me inspiriralo da bude naslov te knjige. Sada je u pripremi još jedna koja će izaći kao ekskluziva sada. Zove se Evanđeoske mrvice za unutarnju ekologiju. Zašto? Zato što su opet kratki tekstovi. Govorimo danas o ekološkoj krizi, ali zaboravimo da prava kriza, to je zapravo, rekao bih, antropološka kriza, kriza čovjeka. I da kad bi čovjek u sebi bio sređen, više će primijetiti dar stvorenoga svijeta koji nam je Bog povjerio i drugačije će postupiti. Zato sam rekao evanđeoske mrvice. To su sitne priče iz evanđelja koje sam pokušao obraditi ili kroz neke dogodoštine koje sam pokušao da malo vedrije živimo nekako svoju vjeru i svoj život u konačnici. Evo, zato se zovu evanđeoske mrvice i nadam se da će ovih dana izaći. Koliko često idete u Beninu, Afriku? Obično idem preko ljeta, ali evo... Koje su temperature tamo ljeti? Dakle, evo, to je zanimljivo. Tamo kod nas preko ljeta 7., 8. mjesec, obično negdje oko 28. To je divno. Ugodno, da. Jako ugodno. Ovo vrijeme je sada vruće, dakle, dosta vruće, iznad 35 sada. Tako da mi je ugodno dok u Zagrebu gori, onda ja se povučem tamo i tamo mi je ugodno. Istina, još nikada nisam išao ovako sam doma preko ljeta. Uvijek idu sa mnom evo, ti dobri ljudi o kojima sam govorio. Tako da opet bude malo jedna dinamika koja je zaista lijepa. Jedna mala hrvatska zajednica koja se tamo stvara i svima nama bude lijepo. Sama priroda već je nešto što ih ispunjava. Tako da niko nije odlazio tamo, a da se nije vratio potpuno promijenjen i ispunjen. Kakvi su planovi? Sad radite dakle, kao kapelan, doktorirali ste. Gdje se vidite u budućnosti? Ja se vidim tamo gdje me Bog šalje, tamo gdje me crkva šalje. Mislim da to možda zvuči neobično, ali kao svećenik i mi svi znamo da
smo uvijek na raspolaganju crkvi i preko biskupa i prema tome gdje nas biskup šalje. Sada sam evo, kapelan na Hrvatskom katoličkom sveučilištu i što će biti iduće godine, ne znam. To je u rukama našega nadbiskupa i rekao bih u rukama crkve i uvijek sam spreman gdje god i što god bude crkva tražila od mene, jer nisam se zaredio za svećenika da bi postavio uvjete što bih radio ili što ne bi radio, nego evo gdje ovoga me crkva smatra potrebnim. I do sada, evo, kroz razne služe koje sam vršio, potpuno sam bio zadovoljan sa svime. Uvijek na početku čovjek nosi određeni strah, ali poslije vidi tu pripadam, tu mi je mjesto. Evo, Bogu hvala na tome. I osim što ste kapela, na ispomoćni ste vikendom. Tako je, u župi Svetog Marka Križevčanina, gdje i stanujem. Nekad sam tamo bio kapelan 4 godine i tamo i dalje stanujem, ali sam evo u tjednu na svoje učilištu i preko vikenda pomažem u župi Svetog Marka Križevčanina na Srpskoj. Evo, za koji mjesec dana ćemo ući u korizmu, dakle priprava za jedan od najvećih katoličkih blagdana. Ljudi se u tom razdoblju odriču nečega pa si daju nekakve zadatke. Pa se nešto susprežu, misle da ćeš se tako nekako staviti u neku ravnotežu. Koji je pravi recept i za korizmu, ali i inače za život? Pa, znate, mnogi iskoriste tu priliku za razna odricanja. Nije loše, nekome je prilika da ide na dijetu, Bogu hvala. I to je dobro. Međutim, smatram da pravo odricanje nije najprije ono materijalnome. Jer netko se može odreći cigarete, pa onda na Uskrs ne možete ga vidjeti u količini dima. Jel? Zato što sada želi sve nadoknaditi, Bogu hvala, izdržao sam, onda to nije pravo odricanje. Mislim da pravo odricanje više nešto duhovne naravi. Ne kažem da su ta odricanja nepotrebna i nevažna ili besmislena. Ne radi se o tome. Nego to nas mora voditi do nečega što je dublje. Malo drugačije osmisliti svoj život. Malo red uvesti u svoj život u tom duhovnom smislu. Lako se odreći neke čokolade, ali te čokolade koje sam odrekao, plod, dakle, ono čega sam se, kome pripada poslije? Dakle, je li to za mene prilika da nešto malo uštedim? Mislim da ne, to više nije, ne pripada meni. Ono, sve čega se odričem ide nekome drugome koji je u potrebi. Drugo, da naučim se odreći svega onoga što mene izjeda iznutra. Kako dakle, to? Ljudi teško smislu, to rade. Dakle, da, ali razumijete, mislim, mi u našim obiteljima ovdje u Hrvatskoj imamo puno razdora, imamo puno nesporazuma i to nepotrebnih. Nepotrebni zato što smo mi očekivali ovo pa nam nije dano, pa je ovome drugome dano i tako dalje. Ali odreći se duha razdora, ne samo unutar obitelji, nego u našem hrvatskom društvu. Ja mislim da je to vrijeme da se odrećimo svega onoga što nas razvaja kao narod, jer to ova zemlja ne zaslužuje. Drugo, odreći se svega onoga što ima veze sa mržnjom. I to je teško. I svega onoga što ima veze sa ohološću. I tako. Ja mislim da je to vrijeme kada možemo otkriti da biti čovjek ne znači biti grešnik. Kažu, ljudski je griješiti. Ne slažem se skroz s tim. Jer prava ljudskost, to je ono što je Isus uzeo, to je ono što smo slavili na Božić. Prava ljudskost, to je nešto plemenito, nešto divno, nešto prelijepo. I prema tome, pravu ljudskost možemo doživjeti ukoliko se vratimo na ono na što smo pozvani biti. To znači ljudi koji čeznu za savršenstvom, unatoč poteškoćama, unatoč padovima i tako dalje, ali da možemo biti osobe na koje nas je Bog pozvao da budemo. A to ljudi poput Isusa Krista, koji je prolazio zemljom čineći dobro. I ja mislim da onaj koji provodi i tako korizmeno vrijeme, ali svaki dan svoga života, može doživjeti samo ispunjenje unatoč razočaranjima, unatoč tome što neke stvari nisu ispunjene, ali će vidjeti dobro sam učinio i dobro je da sam tako postupio. I ništa ga ne treba uznemiriti, niti može uznemiriti. Ja mislim da je čovjek miran kada čini dobro. Bez obzira na sve napade, prigovore koje može doživjeti, duboko u sebi zna, pa dobro sam učinio, nema veze. Evo, velečasni odilon, sa ovim lijepim porukama, dakle, evo, činimo dobro i bit ćemo mirni. Hvala vam na ovim inspirativnim rečenicama, na ovoj vašoj priči koju ste podijelili s nama. Dakle, puno uspjeha i evo, neka nam Bog bude svima na pomoći i u sve nas.
Hvala vam na gostovanju u emisiji u svom filmu. Vama hvala na pozivu i meni je ova bila čast i milost što sam mogao sudjelovati u ovoj emisiji. A ako sam kojom rečenicom nekoga potaknuo na dobro, onda ova naša emisija nije bila uzaludna, a vjerujem da nije bila. Hvala vam, sasvim sigurno jeste. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Naš gost je bio velečasni Odilon Singba. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme.